Na kantonu Trešnica, koji je 15 km udaljen od Nikšića sa stadom od oko 200 ovaca, krava i koza, Željko Ćalić je od početka maja do kraja novembra. Stočarstvo je za našeg sagovornika način života, ali i izvor prihoda. Pošto nema mogućnosti da proizvodi bijeli mrz, isključivo se bazirao na proizvodnju mesa. Kad mi je pokojni džed dođe do selija posle rata, od tada je počela ovca i nije se prekidala. Sigurno jedno 100 godina i više pokojni džedi i roditelji, posle mi, ja i brazeri, prirasli sestre. Bili smo jedno vrijeme sašli na 500 ovaca 10. Ja sam radio 30 godina skoro u Željezaru, 26 hoću reći. Kad sam ostao bez posla, s 3 sam ovce počeo i bio sam išaran preko 300. Iako je nadoma grada do Katuna, gdje izdižu uglavnom mještani sela Dragovoljići, nema dobrog puta. To, kako kaže naš sagovornik, predstavlja ograničavajući faktor za uspješno bavljanje stočarstvom. Imamo teren samo taki. Prije 30 godina ovaj glavni put bio vuda kroz moje imanje za Katun Trešnicu. Nije noći bilo da nije prošlo dana i noći petoro, desetoro auto ovim putem. Prije 30 godina dobili svijetlo. Nažalost, sve se promijenilo. Ovije pute danas samo mogu da prođu čovjek kojem je hitno da dođe. Ili terenska auta, daj traktor, lade, nive. Mještani Katuna Trešnica ove godine muku muče sa medvjedima, koji im uskaču u torove, napadaju stoku, lome stabla sa voćem. Medvjeda je bilo, bit će, ali trenutno malo više nego ikad bilo. Trenutno kod mene su bili prije 15 dana, bilo je tu štete. Evo sad, prije pola sata sam čuo ovdje jednome komšinicu, prije dvije noći isto napravili štetu. On ima 15 ovaca i kod njih su napravili 2-3 ovce štetu. Tu i pokušili su javljaju. Ćalić vjeruje da postoji način da se stočari zaštite od medvjeda i vukova. Smatra da divlju životinju treba uspavati i prebaciti na neko drugo stanište, gdje nema ljudi i domaćih životinja.